Pomaganje pri podizanju spoda, mermaid metoda. Našli ste korisnika na podu, nije ozlijeđen. Nemojte pomagati tako što ćete vući korisnika za ruke. Pronađite jastuk kako bi korisniku bilo udobno, te ga uvjerite da ćete mu pomoći. Procjenjujete da može sam ustati ako ga vodite. Budite svjesni vaše radne ergonomije, to jest položaja tijela. Bolje je kleknuti nego se sagnuti prema naprijed. Zamolite korisnika da savije koljena i okrene glavu i ruku prema vama. Zamolite korisnika da se okrene na bok. Usmjerite korisnika da se osloni na svoje laktove, sve do četveronožne pozicije. Zamolite korisnika da se podigne na koljena i ruke. Koristite stolicu za potporu i izbacite jednu nogu u iskorak. Ako korisnik osjeća vrtoglavicu, odmorite trenutak. Zamolite korisnika da se nasloni na stolac ispred i sjedne u stolicu iza.